Poštovani gledatelji, srdačan pozdrav, pratite vijesti Mreža TV Split. Temeljem traženja našeg povjerenstva za Marjanu, u kojem su istaknuti stručnjaci razmotrili sva gledišta nepovoljnog stanja na Marjanu, uputio sam zahtjev županu Blaženku Bobanu za aktivacijom potrebnih mjera sukladno Zakonu o zaštiti od elementarnih nepogoda, a sve s ciljem suzbijanja daljnjeg širenja potkornjaka. Priopćio je splitski gradonačelnik Andro Krstulović Opara. Župan Boban pak već je najavio kako će to učiniti nakon što gradonačelnik uputi i službeni zahtjev. Splitsko-dalmatinski župan Blaženko Boban na zahtjev splitskog gradonačelnika Andre Krstulovića Opare proglasio izravnu opasnost od nastanka elementarne nepogode na Marjanu zbog epidemije mediteranskog potkornjaka na stablima u toj park šumi. Naime, povjerenstvo za Marjana na prvoj sjednici u subotu 2. veljače pozvalo splitskog gradonačelnika Andru Krstulovića Oparu da od splitsko-dalmatinskog župana Blaženka Bobana zatraži da proglasi elementarnu nepogodu radi suzbijanja epidemije mediteranskog potkornjaka na stablima u toj park šumi. Direktor javne ustanove Park šume Marjan Damir Grubišić upozorio je na sjednici gradskog vijeća 29. siječnja ove godine na dramatično stanje u toj park šumi, te kako je potrebno žurno djelovati jer ako se tako ne postupi, od Park šume Marjana mogla bi ostati golet. Tom je prigodom Splitsko gradsko vijeće prihvatilo prijedlog gradonačelnika Krstulovića Opare da do sredine veljače održi tematsku sjednicu na kojoj će se raspravljati o tome kako suzbiti epidemiju mediteranskog potkornjaka na stablima u Park šumi Marjan, a sad je župan prihvatio zahtjev gradonačelnika. Na temelju članka 6 stavka 1 Zakona o zaštiti od elementarne nepogoda, a članka 32 statuta Splitsko-dalmatinske županije, Splitsko-dalmatinske županije broj 11/9 i tako dalje, župan Splitsko-dalmatinski, to jest ja, danas 5. veljače 19. donosim odluku o proglašenju izravne opasnosti od nastanka elementarne nepogode uzrokovane pojavom uništenja drvenaste vegetacije tijekom 18. i 19. na području gradskih kotara Ameje, Varoš i Spinut, lokalitet Park šuma Marjan, grada Splita. To konkretno znači da temeljem ove odluke sve nadležne institucije moraju napraviti maksimum da se spriječi trenutak da dođe do stvarne elementarne nepogode na Park šumi Marjan. Potkornjak je već opustošio velik dio Marjanske šume, a njegova najeza se samo ubrzava. Jasno je da je zaraženo više od trećine šume. Sporo prepoznavanje veličine problema došlo je na naplatu i s obzirom da će se s prvim toplim danima potkornjak probuditi i nastaviti razmnožavati, pravo je pitanje ima li Marjanskoj šumi više spasa. Ipak, pokušaj jedinstvo u želji da se pluća grada spase ulijevaju nadu. Naglasio je to i splitski gradonačelnik Andro Krstulović Opara koji je kazao kako su svi odlučni zajedničkim snagama i djelovanjem, a sljedeći raspoloživu stručnost stati na kraj ovoj pošasti koja je napala brojne šume na Mediteranu. Mi smo spremni kao županija sudjelovati u aktivnostima koje temeljem ove odluke pokrene grad Split kao nadležno tijelo i naravno sve one sastavnice grada Splita, civilna zaštita i svi ostali koji jesu, pokrenu aktivnosti, mi smo apsolutno spremni i u samom ovoj pripremi ovoga stručne službe županije su bile pri ruci gradu Splitu. Ne mora biti samo stožer, s obzirom na specifičnost mogu biti stručne službe iz resornih ministarstava, ali koordinator i voditelj svih aktivnosti će biti grad Split. U skladu sa zakonskim okvirima, na Marjanu će se ipak, čini se, napraviti sve radnje kako bi se pomoglo u sanaciji potkornjaka i spasu šume. Znači, osim zahtjeva za gradonačelnika grada Splita, također smo imali i mišljenje i nalaze Hrvatskog šumarskog instituta i mišljenje javne ustanove Park šume Marjan. Temeljem toga je izlaska na terenu jučer popodnevnim satima zajedno sa kolegom iz stručnog povjerenstva donijeli smo prijedlog odluke kojeg smo usaglasili sa povjerenstvom za procjenu šteta od elementarne nepogode i predložili županu donošenje ove odluke. Jasnije je nego ikada, vremena više nema. Mnoge radnje vezane uz spas Park šume Marjan trebali su početi jučer. Spasila se ili ne Marjanska borovina, izvjesno je da će se s nestankom šume s dijela Marjanskih padina osloboditi prostor za nove kulture koje bi u budućnosti trebale djelomično zamijeniti boru u šumskoj masi gradskog bisera. Na 12.000 metara četvornih Spaladium Arene sutra započinje Adriatic Gastro Show sajam koji je privukao gotovo 700 izlagača iz 20 zemalja svijeta, nositelja turističko-ugostiteljske industrije.
Split je domaćin petog izdanja jednog od najvećeg međunarodnog festivala gastronomije i turizma, Adriatic Gastro Showa, koji će se održati od 6. do 9. veljače u Spaladium Areni. Na čak 12.000 metara četvornih izložbenog prostora svoju ponudu izlagaće nešto manje od 700 kako domaćih, tako i inozemnih izlagača. Interes je bio toliko velik da su već krenule predbilježbe za 6. izdanje, što i tekako dokazuje koliko je poduzetnicima ovaj sajam važan. Sajam ove godine je, ajmo reći, najbolji do sada. Ukupno je prijavljeno 670 izlagača i ono što nas na jedan način i veseli i rastužuje to da je nekih 60 tvrtki ostalo ono što se kaže ispred vrata jer nije bilo mjesta za sve. Možemo se pohvaliti da ove godine imamo izlagače iz 17 svjetskih zemalja, čak imamo izlagače iz Indije i Perua. Sajam je tako prava poslovna prilika. Svrha sajma je znači približiti proizvode i usluge svim onima kojima su potrebne, znači hotelima, apartmanima, restoranima, da sve na jednom mjestu mogu naći, na taj način i uštediti puno i vremena i novca dok bi sve to obišli, a s druge strane mogu vidjeti i trendove što se događa u svjetskom sajmovanju, jer danas kvaliteta je ono što je presudno, svi se bave turizmom, a pobjeđuju samo oni koji mogu pružiti adekvatnu kvalitetu. Uz atraktivan izlagački prostor održat će se i bogat popratni program. Na sajmu će sudjelovati tako najpoznatija imena iz gastronomije, vinarstva i turizma, a ovogodišnje izdanje stavlja naglasak upravo na kvalitetu. Akcent ove godine je bačen na kvalitetu, tako da jednostavno kvaliteta izlaganja, znači nas kao organizatora i izlagača mora biti na najvećem nivou jer trendovi se stvarno jako brzo mijenjaju i ta kvaliteta je presudna kako kod nas kao organizatora, tako i kod njih kao izlagača. Potpora institucije od velikog je značaja, poručuje Šamija, iz grada Splita ističu prednosti koje su prepoznate, posebice u vidu proširenja turističke ponude. Kao uvijek nam je zadovoljstvo da je grad Split domaćin sajmovima koji promoviraju gastronomiju, koji promoviraju turizam, jer to su osnovne značajke, odnosno osnovni sektor za razvoj grada Splita pa i cijele Hrvatske. Sajmske manifestacije doprinose produžetku turističke sezone jer na neki način su motiv za dolazak gostiju. Što se tiče samog Adriatic Gastro Show, on je ove godine festival gastronomije i turizma, kao što smo uspjeli čuti od samih organizatora. Biće jako puno događanja i pružat će mjesto jedinstvenog okupljanja novih inovativnih ideja i na takav način će svim našim dionicima u turizmu pružiti velike mogućnosti da na jednom mjestu se kvalitetno pripreme za novu nadolazeću turističku sezonu. Sajam itekako utječe na gospodarske procese malog i srednjeg poduzetništva regije Dalmacije s naglaskom na turizam koji su prepoznali i predsjednica Republike Hrvatske, pod čijim je pokroviteljstvom sajam, kao i resorno ministarstvo, Županija Splitsko-dalmatinska i turističke zajednice s dalmatinskog područja. Riječ je o najvećem sajmu u županiji, ističe pročelnik za EU fondove. Svakako, komunikacija B2B poduzetnik ili prodavač, trgovac, potencijalni iznajmljivač je jako bitna. Ovdje govori se o 670 izlagača, s tim da je bilo još daleko veći interes. Jako je bitno za županiju i mi od prvog dana pratimo ovaj sajm i pratimo manje više sve sajmove u našoj županiji jer ih stvarno ima dosta organizirano. Nama je to prezentacija proizvoda, prezentacija usluge i ponude i potražnje i to je jako bitno za našu županiju. I svake godine se osjeća jedan novi rast, nova aktivnost i to je za županiju jako bitno. Veliki broj sudionika, poslovni susreti, stručna predavanja, prezentacije, promocije i razmjena kontakata samo su neke od prednosti sajmova koji itekako treba poticati, jer upravo sajamska industrija proširit će turističku ponudu kako u vidu kongresnog, tako i cjelogodišnjeg turizma u Dalmaciji. Za vrijeme trajanja sajma očekuje se i panel rasprava, cooking show, razmjena recepata, nagradne igre i još mnogo toga. Adriatic Gastro Show otvara svoja vrata za sve posjetitelje već od sutra. Stranka umirovljenika podržala SDP-ovu listu za nadolazeće izbore za Europski parlament jer jedino SDP umirovljenicima jamči povećanje iznosa mirovine na 75% prosječne plaće i vraćanje dostojanstva toj kategoriji građana. Poručuje to predsjednik SDP-a Davor Bernardić iz Trogira u oči zajedničke tribine SDP-a i stranke umirovljenika na temu SDP-ovog plana za povećanje mirovina.
Uoči tribine dostojanstveno u mirovinu, SDP i koalicijski partner Stranka umirovljenika u Trogiru su javno podržali SDP-ovu listu za nadolazeće europske izbore i to zbog, kako tvrde, vraćanje dostojanstva umirovljenicima i povećanje mirovina na 75% prosječne plaće. Što je nas privuklo i listi i SDP-u kao političkom partneru da bi mogli raditi? Pogledajte samo mirovinsku reformu HDZ-a. Njihov cilj je da radimo do smrti. Ako i slučajno odemo u mirovinu, opet nam nude da radimo tih 4 sata da bi mogli dalje živjeti. Znači, mi želimo, a prepoznali smo sa kolegama i sudjelovali smo, pozvali su nas da sudjelujemo u tom programu mirovinskog sustava. Želimo i aktivno smo se uključili da ih podržimo zato što mirovinska reforma u režiji i napisana u programima i politikama SDP-a kaže: dostojanstvo ćemo vratiti umirovljenicima za puni radni staž, dostojna mirovina za dostojan život. Ranko Ostojić kritizirao je sadašnju mirovinsku politiku vladajućeg HDZ-a, a predsjednik stranke najavljuje kako bi SDP povećao mirovine za 300 kuna. Mirovina, kod nas su brojke bitno drugačije, najmanje 4 puta više od toga, a sigurno kroz sustav koji može biti održiv i pri tome ne tražiti od ljudi da budu smatrani troškom, odnosno da se njih gleda kao brojke, svi su to zaslužili kroz svoj životni vijek, svoj životni rad. Danas ovdje u Trogiru predstavljamo naš plan za povećanje mirovina, naš plan kojim želimo vratiti dostojanstvo umirovljenicima i kojim želimo da prosječna mirovina u Hrvatskoj naraste odmah 300 kuna. To je moguće, to je realno, to je ostvarivo. Za nas je mirovina pravo proizašlo iz minulog rada, a ne milostinja kako ju pokušavaju prikazati vladajući, koji umirovljenike, nažalost, tretiraju kao trošak, koji izračunavaju koliko će još godina živjeti i koliko će na njima uštedjeti. Iz SDP-a i SU-a poručuju kako polovica hrvatskih umirovljenika živi ispod granice siromaštva. Pokušavamo pronaći najbolja i održiva, financijski i socijalno održiva rješenja za preko 1.200.000 naših sugrađana, umirovljenika, od kojih 50%, polovica, živi ispod egzistencijalnog minimuma, granice siromaštva. To je nedopustivo za bilo koju zemlju. Ovdje se ne radi više o tome da je riječ o jednoj skupini kojoj treba na neki način pogodovati. Ovdje se radi, ja bih rekao, o dostojanstvu nacije, države, njezinoj sposobnosti da odgovori onome zbog čega ona postoji, a to je da ljudi koji u njoj žive, da mogu živjeti na dostojanstven način. Ni na koji se način ova vlada nije referirala na tu činjenicu da su mirovine socijalno neprihvatljive, jer ne osiguravaju normalan život ljudima. Evo, to je sukus onoga na što smo se mi fokusirali. Bernardić poručuje kako je cilj njihovog programa i kroz europske izbore, gdje će izaći samostalno, ravnopravnost hrvatskih umirovljenika. I dok europski umirovljenici idu na ljetovanje i zimovanje, naši umirovljenici većinom su kod kuće i jedva spajaju s krajem s krajem. I jedino što želimo u svjetlu Europske unije, europskih izbora, je da budemo ravnopravni, da naši umirovljenici budu ravnopravni kao i europski umirovljenici, da težimo prema većim plaćama, ali i većim mirovinama. Kritike su jasne. Dok s druge strane SDP jamči svojim programom za početak povećanje iznosa mirovina, tvrde kako imaju razrađenu strategiju i konkretne mjere kako bi to ostvarili, no koje su to mjere i akcije nismo uspjeli čuti, a ta su se pitanja otvorila na javnoj tribini koja je bila pak zatvorena za medije. A kako stoji u nacrtu programa za dobro društvo dostupno na internetu, niti tamo ne stoji mnogo. Nadamo se da će zaista SDP uspjeti u svom naumu povećanja mirovina i socijalne osviještenosti za hrvatske umirovljenike za dostojanstvenost u mirovini. Prema podacima Vatrogasnog operativnog središta tijekom siječnja 2019. je zabilježeno ukupno 1877 intervencija na kojima je sudjelovalo 8464 gasitelja sa 2698 vozila. Vatrogasci na priobalju su intervenirali 1009 puta, dok su njihovi kolege na kontinentu zabilježili 868 intervencija. Ove su brojke dokaz kako za vatrogasce nikad nema predaha, a intervencije koje bilježe su raznovrsne
efikasne, te od njih očekuju spremnost u svakom trenutku. Najviše intervencija, njih 299, zabilježeno u Splitsko-dalmatinskoj županiji, zatim u gradu Zagrebu 241, te u Primorsko-goranskoj županiji 200. Prema vrsti intervencija, najviše je bilo požara otvorenog prostora, njih 614, ukupno je požareno 1333 hektara površine. Među najtežim intervencijama u siječnju ističe se gašenje požara u hidroelektrani Dubrovnik, koja je trajala od 10. do 13. siječnja, a o kojem su poginula trojica radnika. U akademskoj 2018-2019. godini grad Split će pružiti financijsku potporu studentima iz programa Erasmus Plus studija i to za naknadu dijela troškova putovanja za studijski boravak u inozemstvu u najvišem iznosu do 2000 kuna neto po studentu. Grad Split će dodijeliti naknadu za trošak putovanja ukoliko student kumulativno ispuni sljedeće uvjete, da je ostvario pravo na mobilnost sukladno odluci o odabiru kandidata za mobilnost studenata u svrhu studija u okviru programa Erasmus Plus sveučilišta u Splitu, da je student sveučilišta u Splitu, te da ima prijavljeno boravište na području grada Splita najmanje 3 godine do dana objavljivanja poziva. Rok za prijavu je 18. veljače. Gradska knjižnica Solin poziva vas na kazališnu predstavu Trešnje u produkciji Playdrame Split. Predstava će se održati u petak 8. veljače s početkom u 20 sati u Teatrinu gradske knjižnice. Trešnja drama koja je prizorena prema priči Tanje Mravak. Režiju potpisuje mlada osječka redateljica Tamara Damjanović. Evo nas i u sportskim minutama. U sklopu 19. kola druge ABA lige košarkaši Splita ugostit će Six Primorsku. Evo ozračja na gripama prije utakmice. Košarkaši Splita nastavljaju s obavezama u drugoj ABA ligi. Sutra im na gripe stiže jedan od favorita lige, Six Primorska. Ne znamo još ovoga u kakvom ćemo sastavu dočekati Primorsku, koja dolazi ovdje kao favorit. Sudeći po tome kako su sastavili ekipu i kako igraju, sigurno prvi favorit ovogodišnje AB2. Bili smo dosta blizu u prvoj utakmici, gdje smo imali napad za vodstvo jedno 2,5 minute do kraja. Međutim, ta utakmica otišla na njihovu stranu. A evo koji je plan za sutrašnju utakmicu, barem što se žutih tiče. Nemamo tu šta puno ovoga razmišljati kad dolazi favorit cijelog prvenstva, igrati sa srcem, ako je moguće uključiti malo glavu, ne dozvoliti možda njihovu premoć ispod koša koju ostvaraju skoro u cijeloj ligi, gdje smo to dosta solidno zatvorili u Kopru. I pokušati se obranit naš koš kolektivno, individualno, na najbolji mogući način. Žute uoči ovog susreta muče kao i uvijek ozljede i izostanci u kadru. Vjerojatno bez Marčinkovića i Veljačića. Veljačić je ovoga osvanuo sa današnje jutro sa 39 temperaturom, tako da još jedan bek udarilo na bekove ove godine. A Marčinković naredna 3-4 tjedna vjerojatno je auto. Ako se šta poboljša stanje, ali ipak je to lom prst. Primorska je trenutačno vodeća momča druge ABA lige, dok je Split tek na 7. mjestu. Split i Primorska do sada su odmjerili snage 3 puta, a u ta 3 susreta Primorska je 2 puta slavila, a žuti samo jednom. Riječ je o izuzetno jakoj momčadi Primorske, što znači da Anzulovićeve igrače očekuje težak susret. Glavna prednost Primorske je jak kolektiv. Općenito oni imaju 12 igrača koji su u rotaciji pojačani sa 2 nova igrača na poziciji 4 i 1, tako da što se tiče ovoga, njihove snage, sigurno kolektiv u prvom smislu. Jurica Golemac to je dobro posložio, nema odskakanja, međutim ipak kako bi među jednakima pokušali izdvojiti, to je sigurno onda njihova visoka linija Kuriđa, Čakarun i Marinković. Biće ovo prilika i za mlade igrače žutih, no neki neće moći nastupiti. Terasović je ovoga u drugom dijelu registriran za Univerzitas, baš zbog tog kupa i šta je bilo. Bilo bi super kad bi bio mali Pera s nama. Imam sjajno mišljenje o njemu i mislim da je veliki potencijal. Što se tiče ostalih igrača,
kako nam je situacija kroz cijelo prvenstvo. Mislim da i oni neplanirano su dobili minuta koliko niko nije očekivao, pa ni ja sam. Nekad ih dobro koriste, što je normalno za mlade igrače, nekad malo slabije. Ne mogu reći da se ne trude. Sutrašnja utakmica, po svemu sudeći, će biti i još više minuta nego inače za njih. Bez obzira na sve, žuti se bez borbe neće nikome predati. Realno, osim Sparsa gdje ne znam da li sam to vama rekao ili sam rekao nekomu, gdje ja snosim veliku odgovornost što je utakmica otišla na 30+, jer sam stavio 10 minuta prije kraja kompletnu petorku pokušavajući se sačuvati. Nas ove godine, ne sjećam se da nas je neko razbio, ne znam da li se vi sjećate. Cedevita ovdje. Je, ajde, to je onako, je. Mada smo mi bili nešto, ali dobro, završeno na kraju 15-ak, jel tako? Tako da, nećemo se predati sigurno. Niti sam ja taj koji će se predati pa da igram s pet junior. Ali moramo biti realni i reći da je stanje teško i nadam se da će se poboljšati uskoro. Susret između Splita i Primorske na rasporedu je sutra s početkom u 19 sati. Poštovani gledatelji, hvala vam na pozornosti. Pratili ste vijesti Mreža TV Split. Ukoliko ste nešto propustili, potražite na našim web stranicama www.mreza.tv ili nam pišite na naše e-mail adrese. Možete nas pronaći na Facebooku i Twitteru. Ostanite još malo s nama, slijedi i vremenska prognoza.